Pozdrav svima, ja sam Archer, dobrodošli u novu epizodu na A1 kanalu. Danas radimo review DLC-a za FIFA vezano za svjetsko prvenstvo. Ako ste novi na kanalu, lajkajte ovaj video i pretplatite se na A1 YouTube kanal. Prošlo je nešto više od mjesec dana, izašla nam je FIFA 23, posljednja FIFA u serijalu koja će se zvati FIFA. Vjerujem da to znate, tako da od sljedeće godine trebali bi dobiti igru koja je nalik, odnosno preslika FIFA, samo se neće zvati više FIFA. Također svaki put kad imamo svjetsko prvenstvo i kad izađe FIFA dobijemo DLC vezan za svjetsko prvenstvo, tako da u današnjem videu ćemo ocijeniti taj DLC. Kada uđete u igru ne možete a da ne primijetite mod koji su ubacili, a koji je povezan sa svjetskim prvenstvom u Kataru, odnosno DLC vezan za svjetsko prvenstvo. Što se tiče DLC-a, mogao je biti bolji. Možete simulirati svjetsko prvenstvo da vidite prognozu konačnog pobjednika, rasplet grupe možete odigrati sami, što vam je volja. Možete dodavati reprezentacije koje nisu kvalificirane na svjetsko prvenstvo, možete odigrati grupnu fazu, četvrtfinale, polufinale, a i finale. Da je to dobra stvar. Ono što nije dobra stvar po meni i ono što definitivno ruši ocjenu je ovo. U ovom DLC-u imate samo dva stadiona. Jedan stadion se zove Al Bayt i drugi je Lusail. Tako da po meni definitivno jako veliki minus za jedno ovako svjetsko prvenstvo da imate samo dva stadiona. I ono što je još veći problem u usporedbi sa onim što je bilo u Rusiji gdje ste imali svih 12 stadiona, kompletnu atmosferu, čak i pokrete nekih navijačkih skupina na tribinama. U ovom DLC-u nažalost imamo samo dva stadiona, atmosfera na stadionu je dobra i to ćete vidjeti u nastavku, ali definitivno nije bolja od onog što je bilo u Rusiji. Nekoliko mogućnosti igranja online, ali po meni to nije nešto zbog čega bi ja igrao ovaj DLC. Naravno, s obzirom da je besplatan pa tako nije na odmet, isprobati apsolutno sve, odigrati možda sa svojom reprezentacijom protiv nekog lokalnog igrača, isprobati neku drugu reprezentaciju i tako dalje. Ono što je još dobro je možete dodati neku reprezentaciju koja nije kvalificirana na svjetsko prvenstvo i vidjeti dokle bi ona dogurala na svjetskom prvenstvu, kao što je recimo reprezentacija Italije. Svi koji simpatiziraju Italiju mogu odigrati sa Italijom, otići na simulaciju ili odigrati sa njom cijelo svjetsko prvenstvo da vide kakva je reprezentacija i da vide kakva bi bila u odnosu na ostale reprezentacije u Kataru. Još veliki minus po meni je to da nema player career moda. Nažalost, to je nešto što nisu ubacili, a velika većina igrača to voli igrati kako u nekim drugim modovima nevezanim za svjetsko prvenstvo. Pa vjerujem da bi voljeli igrati u ovom DLC-u gdje kontrolirate jednog igrača, gdje vi možete biti taj kotač koji će preokrenuti čitavu utakmicu, gdje možete biti heroj reprezentacije, a i na kraju krajeva gdje možete vi kao taj igrač podići trofej svjetskog prvenstva. Sad idemo malo ući u FIFA čisto da vidite kako to izgleda, ako naravno već to niste vidjeli. Ovo je meni koji izgleda standardno kao i kad idete igrati Ultimate Team, nema nešto pretjerano puno opcija. Imamo Play Match, Standings, Player Stats i News. Također ovdje imate Squad gdje možete mijenjati svoju ekipu, dodavati, odnosno mijenjati postave, mijenjati igrače. Meni izgleda zapravo dosta siromašan meni. Lijepo, također ovdje isto imate Edit Players, imate Settings i imate Save Game. Ništa spektakularno, s obzirom na to da je zadnja FIFA, možda se zbog toga nisu trudili, možda se nisu trudili jednostavno jer nisu imali ideja, makar za svjetsko prvenstvo u Kataru definitivno ideja nije trebalo faliti, barem što se mene tiče. Ovdje imate klasiku igranja meča gdje možete sami igrati, imate simulaciju gdje gledate one točkice kako igraju, to vam mogu sad pokazati. Ovako izgleda simulacija meča, doslovno vi ste kao menadžer, odnosno kao na Football Manageru imate ove točkice koje zapravo su igrači i to je ta simulacija igranja ako ne želite gledati utakmicu, ajmo reći kao u stvarnosti, jel, da izgleda kao prava utakmica. Također možete ući u utakmicu, automatski će vas prebaciti da gledate tu utakmicu, odnosno da ju igrate. Kao što vidite ja sad mogu upravljati sa igračima, mogu igrati. Doslovno pritiskom na samo jednu tipku možete biti pred vratima protivnika i uputiti neki opasan udarac. Ili samo jednim potezom izbacite čitavu obranu i zabijete go. Također ovo je meni gdje možete birati modove za igranje, na primjer poput FIFA World Cupa koji je live. Možete napraviti svoj turnir, ubaciti neke dodatne reprezentacije, igrati sa postojećim reprezentacijama, simulirati cijelo prvenstvo. Ovdje možete odigrati neke brze mečeve i ovdje imate online tournament, naravno za sve one koji žele igrati sa nekim drugim igračima online. Tako da, eto, to su opcije koje imate što se tiče ovog DLC-a vezano za online. Također, ako idemo na kick-off, recimo da idemo odigrati samo finale. Evo, ovo je uvod, jako lijepo izgleda, jednostavno potrudili su se oko tih nekih stvari. Imamo navijače na ulicama.
Ovo su neki highlightovi, naravno još prije početka same utakmice. Imamo trofej svjetskog prvenstva. Evo, imamo neke konfete, najavu, doslovno kao da je prava utakmica i s te strane definitivno ovo izgleda jako lijepo. I definitivno mislim da se ovo isplati pogledati nekoliko puta. Ono što je po meni minus jest to da je napravljeno u 30 frameova. Ne znam jel to možete vidjeti, ali uglavnom nije sve onako fluidno koliko bi trebalo biti da bude barem 60 FPS-a. Tako da definitivno vizualno sve lijepo izgleda, tehnički mogli su dodati tih 60 FPS-a i bilo bi to puno bolje. Sad ćemo vidjeti kako izgleda završna ceremonija. Ovako izgleda završnica ekipe koja je osvojila svjetsko prvenstvo, podizanje trofeja. Po meni malo siromašno, mogli su dodati tu još neke stvari, čak nemamo neki vatromet koji je bio pokazan ili će možda biti kasnije. Uglavnom sve to super izgleda, ali po meni moglo to biti puno bolje. Evo sad smo dobili čak i vatromet na kraju. Tako da sve u svemu što se tiče ovog DLC-a besplatan je, svakako ga isprobajte, nemate šta za izgubit. Da je mogu biti bolji, mogo je biti, da ima neke mane, ima apsolutno, da li zbog toga što je to zadnja FIFA koja se zove FIFA pa će u sljedećoj franšizi biti to nešto drugačije i puno više će se potruditi, ostaje da vidimo. Uglavnom, to je to, ako ste uživali razvalite like, pretplatite se na A1 YouTube kanal. Pozdrav!